U Prijedoru je klanjena kolektivna dženaza za 86 prijedorskih žrtava ubijenih na Korićanskim stijenama. Među 86 ubijenih koji su danas nakon 27 godina pronašli smira je 79 logoraša. Haris Domazec se javlja sa više informacija. Više hiljada ljudi danas je na stadionu u Hambarinama klanjalo kolektivnu dženazu namaz za 86 prijedorskih žrtava. Dženaza je završena prije otprilike 2 sata. Najveći broj posmrtnih ostataka pronađen je na Korićanskim stijenama. Danas će u 2 slučaja biti ukopani otac i sin, a u više slučajeva 2 brata. Tuga i suze na licima porodica žrtava. Oni su godinama živjeli u nadi da će se njihovi najmiliji ipak kući vratiti živi. Međutim, kada su postali svjesni da taj trenutak neće dočekati, sve što su u životu željeli je bilo da pronađu posmrtne ostatke svojih najmilijih, da ih ukopaju i da im klanjaju dženazu namaz. To su danas i doživjeli. Inače, u Prijedoru je ubijeno više od 3170 prijedorčana, oko 30.000 prijedorčana je prošlo kroz logore. Nakon dženaze, tabuti koji su sinoć dovezeni ovdje iz identifikacionog centra Šejkovača u Sanskom mostu, odvezeni su na nekoliko prijedorskih mezarja gdje će biti ukopani, a najveći broj njih 68 u Kamičanima. Za ovo javljanje iz Prijedora, toliko. Studio. Čuli smo Harisa Domazeta.